Dobrodošli u Moslavinu. Ne morate biti Moslavačke gore list da znate da ovo nekada bio otok u Panonskom moru. Plavetnila više nema, ali zato se zelenilom i dalje kormilari. U ovim krajevima svojoj uobičajenoj realnosti slobodno možete reći bye bye, jer kako drugačije s obzirom na to da Moslavina i u imenu ima vina. Uopće ne čudi da su moslavački vinari odavno velikim slovima upisani na hrvatsku vinsku kartu. Pa zapravo ja sam 4. generacija koja se bavi ovim poslom. Neću reći posao, nego koja živi ovo. I ja osjećam zahvalnost prirodi što baš ja imam priliku vinificirati tu sortu, jer se u životu osjećam nekako drugačije od ostatka svih drugih. Pa onda još kad mogu sebe izraziti kroz nešto što je autentično i u današnje vrijeme imate more svega iskomercijalizirano, a ovo je nešto moje. Ja to volim reći onako livada, puna snijega, imate put kojim svi koračaju. Ja koračam tamo gdje niko nikad nije i ostavljam korake iza sebe, tako da fakat uživam u tom. Kako sa škrletom, tako i sa svime ostalim. U Moslavini bogata prošlost kroji prelijepu sadašnjost i garantira sjajnu budućnost. Usred Moslavačke gore tako se smjestila srednjovjekovna utvrda Garičgrad. Garičgrad je srednjovjekovna utvrda koja je još ovdje od 13. stoljeća. Zapravo jedno od bogatstva koje se nalazi na Moslavačkoj gori. Uz Medvedgrad, to je jedan od najstarijih srednjovjekovnih utvrđenih gradova u sjevernoj Hrvatskoj. No da biste došli do Garičgrada, pripremite se na pravu pustolovinu. Zaljubljenici u prirodu ovaj kraj istraživat će zahvaljujući brojnim planinarskim stazama. Na Moslavačkoj gori možete planinariti, tako da imamo ovdje jako puno planinarskih staza o kojima se brinu lokalna planinarska društva. Imamo jako puno izvora pitke vode, jako puno geoloških lokaliteta. Mislim, ja bih vam mogla do preksutra pričati o Moslavačkoj gori, pošto ju jednostavno obožavam. Početak jedne takve staze je u Mikleuški. Od tamo ćete doći ravno pred Pavlinski samostan Bela crkva, jedinstvenu građevinu koja zahvaljujući mnogo čemu može parirati brojnim svjetskim muzejima. To je zapravo arheološki lokalitet iz 13. stoljeća na kojem su živjeli Pavlini. Pa mi smo evo zapravo trenutno na Vidikovcu Vis, to je jedan od vrhova Moslavačke gore. Na ovoj osamljenoj šumovitoj gori usred nepregledne ravnice bogatstva ne nedostaje. Osim starih utvrda, ovdje možete pronaći i 240 biljnih i čak 150 životinjskih vrsta. Slijedi vrijeme za predah. Odmor na svježem zraku na seoskom imanju bogate gastronomske ponude. Zvuči kao prava, savršena moslavačka priča. Evo, prvenstveno mi se baziramo uvijek na toj našoj domaćoj moslavačkoj hrani. Ovo su nam domaći trganci sa špekom i lukom, naši domaći rezanci kaj mi isto tu radimo, sa povrćem i komadićima mesa od jelena. Naš specijalitet kuće, to je jelen umaku sa suhim šljivama i crnom vinu, Cabernet Sauvignonu, sa domaćim dizajnim knedlima na pari. Znači tu nije bilo ničega, šikara, trnje, grmlje. I imali smo dobre majstore koji su dasku po dasku preslagivali, presložili sve kuće iz okolice i ponovno ih složili kao Lego kockice. Interesantna priča je ta da je baka imala 15, a deda 19 godina kad su se oženili. To su fotografije s njihovog vjenčanja iz 36. godine, bio je to 2. mjesec 36. i doživjeli su 70 godina braka. I zato kažemo moslavački zrak za dugi brak. Majka priroda prema ovom je kraju doista bila široke ruke. Tako u moslavačkom dijelu Parka prirode Lonjsko polje možete upoznati močvaru u svom najboljem izdanju, pa čak i vidjeti promatračnicu u obliku ptice. Pa imamo puno tih različitih lokaliteta gdje možete doći vidjeti. Evo prvenstveno Vidikovac u obliku ptice kosac u ovom Repušničkom polju gdje možete gledati ptice, krave, svinje, konje i sve ostale životinje i biljke našeg područja. Nema čega nema u ovom kraju, jasno je. Kao zaključak možemo dodati samo da je Moslavina još uvijek možda skrivena od očiju, ali definitivno zaslužuje biti blizu srca svima nama.